Predsjednik vlade je imao razgovor sa poljskim premijerom gospodinom Morawieckim i izrazio mu je naravno sućut i njemu osobno i obiteljima i narodu Poljske. Ja sam od jutra u kontaktu sa poljskim veleposlanikom ovdje u Hrvatskoj. S nama je gospođa Dagmara Luković, dakle konzul u veleposlanstvu Republike Poljske u Zagrebu. U ovom trenutku znamo da je autobus krenuo iz mjesta, odnosno registriran je u mjestu Grodis Mazovjetski, to je u blizini Varšave. Prema nekim informacijama radi se o grupi koja je planirala otići na hodočašće u Međugorje.